U tišini planina Tibet snijeg pada bez pitanja, rijeke teku bez žurbe, a čovjek uči da je život kratak, a put srca dug. Tibetanski učitelji nisu govorili da bi bili pamćeni, govorili su da bi ti hodao mudrije, da bi volio mirnije i da bi nosio manje tereta. Njihove riječi nisu bile ukras, nego oruđe za svakodnevni život. Poslušaj ih, jer ono što ti sada može zvučati jednostavno, jednog dana će ti spasiti dušu. Ne pokušavaj stići tamo gdje je sve mirno. Nauči biti miran gdje jesi. Kad govoriš, neka tvoje riječi budu potrebne kao voda u pustinji. Tko želi hodati daleko, mora nositi lagano srce. Oprosti ne zato što su to zaslužili, nego zato što ti zaslužuješ mir. Ne traži odgovore dok ti je um nemiran. Bistri izvori ne teku u oluji. Onaj tko zna čekati, zna i primiti. Pogledaj svoje misli kao oblake. Gledaj ih kako prolaze, a ne kao zidove koji te zatvaraju. Nema prijatelja većeg od strpljenja, ni neprijatelja većeg od ljutnje. Bogatstvo je korisno samo ako ga možeš ponijeti u srcu. Kada ti srce šuti, tijelo će naći put. Sreća nije mjesto, to je mir koji doneseš sa sobom. Pazi na ono što ponavljaš. Misli su sjeme, a život je njihova žetva. Nemoj se penjati na tuđe planine. Tvoja visina je tamo gdje stoje tvoje noge. Budi pažljiv s onim što hraniš. I ljutnja i ljubav rastu ako ih zalijevaš. Ne hodaj brzo da bi stigao. Hodaj svjesno da bi stigao tamo gdje trebaš biti. Onaj tko zna sjesti u tišini, poznaje svoje pravo lice. Ne skupljaj dane, skupljaj trenutke koji griju tvoje srce. Kada te drugi povrijede, to je test tvoje unutarnje snage, ne njihove slabosti. Učitelj dolazi kad učenik prestane bježati od istine. Kada otvoriš ruke da bi dao, otvaraš i prostor da primiš. Ne nosi vatru u srcu i ne nadaj se da će te grijati. Ona će te spaliti. Onaj tko ne zna gdje ide, uvijek će stizati prekasno. Gdje god ideš, idi sa sobom. Ne ostavljaj svoje srce nigdje putem. Nemoj tražiti da svijet bude tiši, ti postani tišina. Kad pada snijeg, uči od njega, pokrivaj sve jednako, bez razlike. Ne budi previše ponosan na svoje znanje i puna posuda se prelije kad je prepunjena. Kad naučiš gubiti bez gorčine, naučio si dobivati bez oholosti. Onaj tko zna vidjeti svoje greške, već je na pola puta do slobode. Mirno srce vidi dalje nego najbistrije oči.
Kada ti je put nejasan, stani i dopusti da ti planina pokaže smjer. Ove riječi su poput kamenčića na planinskom putu. Jednostavne, ali ako ih ne vidiš, spotaknut ćeš se. Ne nosi ih samo u pamćenju, nego ih primijeni kada ti život postane težak. Sjeti se, snaga tibetanskih učitelja nije bila u onome što su znali, nego u onome što su živjeli. A tvoj put? On počinje sada, sa onim što izabereš živjeti od ovih riječi.